Jedno od toga je da sam izrazito protiv toga, jer mislim da to je zapravo nepotrebno. Još je gore od toga što će to zelenilo biti posjećeno, što će ovo ostalo biti osvjetljeno i preosvjetljeno. A upravo Pinu prepričavam da sam pročitao podatak da jedan engleski institut uspio izmjeriti da osvjetljeno zelenilo daje do 40% manje zraka. Evo ga, pa sad zbrojite ono što fali plus ovo što je osvjetljeno, koliko će samog zraka biti manje. A da će se otvoriti nekakva radna mjesta, ja u to ne vjerujem, jer da njihove investicije otvaraju radna mjesta, u Hrvatskoj ne bi bilo nezaposleno. Ajde. A o čemu pričamo? O Mozilu, naravno.